Dobar vam večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Završetkom 2023. godine i početkom nove 2024. crtu su podvukli i domaći obrtnici. Iza njih je još jedna izazovna godina koja je obilježila uvođenje eura i inflacija, ali su, kažu, uspjeli prilagoditi se novonastalim okolnostima. Tome svjedoči i rast broja novootvorenih obrta u Osijeku za gotovo 12%, što je najviše u Hrvatskoj. Ne kaže se bez razloga kako su domaći obrtnici jedna od najžilavijih kategorija gospodarstva u uvjetima krize i inflacije. Poseban je izazov bio zadržati poslovanje, a uz sve s početkom 2023. stigao je i euro na koji se trebalo prilagoditi, kažu u Obrtničkoj komori grada Osijeka. Obrtnici su u pravilu najagilniji u cijeloj priči, to su relativno mali sustavi koji se vrlo brzo prilagođavaju svim promjenama i izazovima na tržištu, pa je to bilo tako i sa eurom. Vrlo brzo smo ga usvojili. Određeni rast cijena, izazovi, nesrazmjer u cijeni rada i cijeni materijala s kojima se radi, vrlo brzo se posložio. I evo sam pokazatelj od 2800 sa koliko smo obrta počeli pod područjem koje je Udruženje obrtnika Osijek zastupa i pokriva na početku godine, sa jučerašnjim datumom broj nam je 3129, što bilježi, dakle, rast od nepunih 12%, koji je najveći u Republici Hrvatskoj. Više od 300 novih obrta u godinu dana samo u Osijeku pokazatelj je da taj model poslovanja i osiguravanja egzistencije funkcionira, tvrde u Obrtničkoj komori, uz poruku kako će, kao institucija, i nadalje biti na usluzi svojim članovima. Upravo tu vidim naš zadatak, a to je pružiti dobru potporu koja je mnogostrana, od suradnje sa školama, dakle popularizacije obrtničkih zanimanja za koje mladi uistinu vrlo brzo prepoznaju da ima prostora i mogu se prepoznati upravo u tim zanimanjima. To su poslovi od kojih se uistinu može imati dobru egzistenciju, uspješno napredovati. Pa onda do sajmova u sklopu kojih, osim što su oni nacionalni i međunarodni, naši obrtnici mogu ponuditi na tržištu i biti prepoznati kao pružatelji usluga, proizvoda. Dakle, možemo i povezivati obrtnike između sebe, što je također jedan izuzetno važan aspekt. U tom smislu iz komore najavljuju kako će Osijek uskoro dobiti još jednu zanimljivu sajamsku manifestaciju vezanu za industriju ljepote. Što se tiče samoga rasta broja obrta po sektorima, IT više nije u prednosti koju je, kažu, Obrtničkoj komori bilježio proteklih godina. Čini mi se da kroz 23. je gotovo svuda bilježen jednak rast. Od ceha ugostitelja, prijevoznika, građevine, uslužnih djelatnosti, intelektualnih djelatnosti, evo, mog sektora ljepote. Dakle, svuda je taj rast nekako ujednačen, što nas uistinu veseli i, kažem, obvezuje na određene aktivnosti koje će nam omogućiti, odnosno obrtnicima omogućiti da u nama nađu dobrog partnera i da zapravo dobiju sav onaj suport koji je izuzetno važan. Od 2024. godine obrtnici imaju velika očekivanja ukoliko je, kažu, 2023. bila jedna zdrava konsolidacija redova, u 2024. bi razvoj i napredak tek trebao doći do punoga izražaja. Inflacija je mnogima pojela dio ušteđevine, ali novac i to ne mali. Pojeo i kriminal. U Osječko-baranjskoj županiji u prošloj godini šteta od kaznenih djela procijenjena na više od 8,5 milijuna eura. No kaznenih je djela, prema podacima policije, u 2023. ipak bilo manje nego godinu dana ranije. 4735 kaznenih djela evidentirala je prošle godine policijska uprava Osječko-baranjska. Ako vam to zvuči puno, kada se usporedi s pretprošlom godinom, vidljivo je kako ipak broj kaznenih djela, barem onih evidentiranih, osjetno manji, otprilike 5%. Zato materijalna šteta otkriva puno više, jer ona je bila u iznosu od 8 milijuna i 800 eura. Ukupna razriješenost kaznenih djela po službenoj dužnosti, kakvih je i daleko najviše, 79,6%. 756 kaznenih djela gospodarskog kriminala, gdje je najčešće riječ o krivotvorenju službene ili poslovne isprave, a policija ih je razriješila 99,9%. Zato je puno manja razriješenost kaznenih djela iz područja općeg kriminaliteta, od kojih je najviše krađa i zatim teških krađa. Tu se riješi tek ispod 50% slučajeva. Puno više kao žrtva sreće s policijom imate kod razbojništva, jer od 9 običnih i 10 razbojničkih krađa ostao je samo jedan neriješen slučaj.
Tjelesne ozljede također su popularne među građanima, pa ih je bilo 99 u 74 slučaja teških tjelesnih ozljeda. Prema policijskom izvješću evidentirano je jedno ubojstvo, kao i 8 u pokušaju, a sva su djela razriješena. 229 kaznenih je djela bilo iz domene zlouporabe droga, a policija ih rješava gotovo 100%. Puno lošije policije ide kibernetička sigurnost, gdje je od 143 kaznena djela riješeno 41%. Iako je broj ukupnih kaznenih djela manji, broj prometnih nesreća nažalost je veći, i to za 7,8%, a ukupno ih je bilo 2117, 13 sa smrtno stradalim osobama. Od nešto manje od 43.000 prometnih prekršaja, 20.000 je zbog nepropisne brzine, a oko 2.500 prekršaja je zbog alkohola u vožnji. Zato se nije puno vikalo niti svađalo, pa je na području policijske uprave Osječko-baranjske tek 761 prekršaj remećenja javnog reda i mira, od čega samo 262 svađe ili vike, 145 tuča, 99 drskih ponašanja na javnom mjestu, a nažalost čak 83 policijska službenika bila su omalovažavana. Na granici je bilo posla, gotovo 20% je veći promet putnika, iznosi više od 1.600.000 ljudi, a evidentirano je 185 stranaca koji su granicu prešli nezakonito. Za kraj kažemo kako se Hrvati naoružavaju, podneseno je 1.426, a izdano 1.039 zahtjeva za nabavku oružja. Na današnji dan 1971. godine potpisana je Konvencija o močvarama od međunarodne važnosti, te se taj dan obilježava kao Svjetski dan vlažnih staništa. Među potpisnicima je i Hrvatska, koja se tako obvezala brinuti o svojim močvarnim područjima. Jedno od najznačajnijih je i Park prirode Kopački rit, a u kojem su danas predstavljeni rezultati zimskog prebrojavanja ptice. Zbog prekomjernog isušivanja, onečišćenja i iskorištavanja njegovih resursa, vlažna staništa su postala jedna od najugroženijih ekosustava. Zabrinjava i podatak da je čak 90% vlažnih staništa od 18. stoljeća u potpunosti nestalo. Raste zadnjih godina i svijest javnosti o važnosti vlažnih staništa. Znamo koliko su ona važna za bioraznolikost, ali ne samo za bioraznolikost, nego da kroz vlažna staništa imamo niz prirodnih vrijednosti koje nam služe za bolju kvalitetu života, ali isto tako ništa manje važno da one pohranjuju, dakle, vlažna staništa velike količine ugljika, dakle čak više nego šume. A vlažna staništa potrebna su i zbog velikih vodostaja koje nisu tipični za ovo doba godine. To su područja koja su sa vodno-gospodarskog značaja od izuzetne važnosti za prihvaćanje visokih vodostaja, velikih vodnih valova. Retencijski potencijal tih područja je izuzetno velik, a isto tako to je jedan od načina kako se mi prilagođavamo utjecaju klimatskih promjena. Zbog klimatskih promjena koje sve češće donose blagu i toplu zimu, ptice koje su brojni stanovnici močvarnih područja rijeđe napuštaju naše krajeve. Svi smo mi zabrinuti zbog klimatskih promjena i što će one značiti, ali pokušavamo se nekako prilagoditi. Ptice isto reagiraju na to, pokušavaju se prilagoditi. U ovom slučaju ja bih rekao da nije nužno razlog za zabrinutost što se tiče ptica. Ipak njihov broj u usporedbi s prošlom godinom nije značajno promijenjen. Na području Osječko-baranjske županije javna ustanova u suradnji sa Hrvatskim društvom za zaštitu ptica i prirode prebrojala je 20.934 ptice na 26 lokaliteta, a to su podaci bez ptica Kopačkog rita i ekološke mreže Dunav S od Kopačkog rita, a ukupno, znači sa podacima Kopačkog rita na području Osječko-baranjske županije prebrojano je 56.623 ptice. Najčešće zabilježene vrste su divlje patke te druge vrste pataka, dok se na području Kopačkog rita nalazi gotovo 90 vrsta ptica, a prebrojavaju se uglavnom zimi. Prebrojavanje ptica se radi zimi zbog toga jer su tada ptice na svojim zimovalištima. Kada su minusi, ptice se okupe na nezaleđenim dijelovima vodenih površina te se tada, znači, mogu relativno lako prebrojati. To je važno zbog toga jer godinama se može pratiti trend, znači da li se broj, znači, populacije smanjuje, povećava, koji dalje daje, znači, znanstvenicima i upravljačima zaštićenih područja podatke kako upravljati tim područjem. Kako bi očuvali vlažna staništa, osmišljen je projekt Naturavita kojim se izradila studija revitalizacije vodenih sustava Kopačkog rita, a nakon toga planira se izraditi projektna dokumentacija kako bi obnovili područje parka.
U proteklim godinama općina Bizovac uz pomoć europskih fondova i drugih izvora financiranja na svojem je području realizirala brojne infrastrukturne projekte kakvih se ne bi posramile ni puno veće jedinice lokalne samouprave. Namjera općinske vlasti u ovoj godini je staviti još veći naglasak na takve projekte, a za čiju realizaciju je predviđena čak polovica općinskog proračuna. Pred sam kraj prošle godine usvojen je proračun općine Bizovac za 2024. i to u iznosu od nešto manje od 5 milijuna eura. Čak 2,5 milijuna u općinskoj blagajni je predviđeno izravno za financiranje i sufinanciranje kapitalnih infrastrukturnih projekata, a nastojalo se voditi računa o svakom od 8 naselja koliko ih ima u općini. U Samatovcima će se tako izgraditi nasrečnica nad nogometnim igralištem, u Cretu ljetna pozornica i jedna kuća, a u suradnju s Osječko-baranjskom županijom planira se izgradnja ceste od Ivanovaca do Zelčina. U Habjanovcima je prošle godine započeo projekt uređenja pješačkih staza na groblju, a ovo će se urediti prostorije nogometnog kluba Jadran. U naselju Brođanci plan nam je revitalizirati u potpunosti olimpijski stadion. One stare, napuštene i loše ambare obnoviti, urediti, izgraditi nove, a isto tako postaviti tamo i solarnu rasvjetu, a same prostorije koje koristi NK Gaj također moramo obnoviti, jer po mom mišljenju one su zaista loše i možda i najlošije održavane na prostoru općine Bizovac. U Novakima će se pak u društvenom domu obnavljati prostorije za potrebe udruge žena i u samom mjestu Bizovcu planira se nekoliko značajnijih projekata. A to je izgradnja pješačko-biciklističke staze na potezu od središta mjesta pa prema Valpovu, odnosno u Valpovačkoj ulici. Drugi projekt po važnosti je uređenje i sređivanje prostora na nogometnom igralištu. Trenutno nogometni klub u Bizovcu ima negdje oko preko 100 korisnika. To su nogometaši od malih uzrasta, pionira, sve do kadeta. Čak imamo sada u novije vrijeme i djevojčice koje se bave tim sportom. U Bizovcu se planira izgradnja javne rasvjete ulicama Braće Radića i Ive Pavlića, te spajanje cestom i biciklističko-pješačkom stazom ulice Republike i ulice Braće Radić. Najznačajniji pak projekt za općinu obnova je dva doma kulture u Samatovcima i Brođancima, što će se učiniti uz pomoć fondova Europske unije. U općini vjeruju kako će upravo ovaj projekt doprinijeti razvoju društvenog i kulturnog života u ova dva naselja. U Brođancima postoji stari zadružni dom koji je baš onako u derutnom stanju. Dosta toga je propalo i dosta toga već je uništeno. To bi bio prostor koji će koristiti olimpijada starih sportova i svi mještani za svoje potrebe. U tom prostoru izložili bi sve one predmete, sve rekvizite, sve fotografije, sve ono što je skupljeno u 50 godina postojanja olimpijade starih sportova, koja se svoje evo ime Brođanaca pronijela širom Europe pa i svijeta. U općini naglašavaju i dobru suradnju s Osječko-baranjskom županijom i susjednim gradom Osijekom. Upravo zahvaljujući urbanoj aglomeraciji Osijek, odnosno ITU mehanizmu, u Bizovcu se trenutačno realizira i financijski najznačajniji projekt, revitalizacija Bizovačkog bajera. To je projekt koji je težak negdje oko 5 milijuna eura. Tim projektom bi kompletno uredili taj cijeli prostor, izgradili bi jedan mali kamp, izgradili bi dječja igrališta, izgradili bi pristupne ceste, izgradili bi sportske terene, kompletno bi se prostor zaista u potpunosti revitalizirao, što bi donijelo veliku korist ne samo mjestu Bizovac, nego i cijeloj općini. U 2024. nastavlja se i projekt za želi u općini Bizovac, a trenutačno se čeka na suglasnost nadležnog ministarstva i Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Planira se zaposliti 30 žena na projektu koje bi skrpile za oko 180 do 200 mještana starije životne dobi. Nakon mjerenja krvnog tlaka i glukoze u krvi, predavanja, savjetovanja građana i izložbe, nastavljene su aktivnosti usmjerene na prevenciju moždanog udara. U Osijeku je održana i panel rasprava. Ženski princip naziv je panel rasprave koja je u sklopu javnozdravstvene manifestacije Žene u crvenom održana u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku. Istaknuto je kako smo u 2024. godinu ušli s važnim nasljeđem iz 2023. Čak 4 žene osvojile su Nobelove nagrade. Mogla se čuti i kako se danas oko 2 milijarde radno sposobnih žena suočava s neravnopravnošću. Prema nekim procjenama, nastavimo li ovim tempom, prognoze sugeriraju da će nam trebati oko 286 godina za ispravke pravne zaštite te eliminaciju diskriminirajućih zakona i 140 godina za ravnopravnu zastupljenost žena na rukovodećim pozicijama.
Govorilo se i o nesrazmjeru u plaćama koji je posebno prisutan nakon što žene postanu majke. Svi ti izazovi i poteškoće utječu i na zdravlje, a moždani udar je među najčešćim uzrocima smrti i ne bira životnu dob. Pravilnom prevencijom moglo bi se spriječiti čak 80% moždanih udara, poručili su stručnjaci. Ovogodišnji program preventivnih, edukativnih, ali i zabavnih aktivnosti završava večeras koncertom La Vie en Rose. Osječki boksač Luka Pratlečić realni je kandidat za olimpijske igre nakon osvajanja državnog naslova prvaka u super teškoj kategoriji. Luku je primio i nagradio gradonačelnik Osijeka, koji je financijski podržao kako njegove nastupe za plasman u Pariz, tako i boksački klub Osijek. Luka Pratlečić, drugi je osječki boksač nakon svog brata Marka, koji je osvojio titulu seniorskog prvaka Hrvatske, a ona mu je u najjačoj super teškoj kategoriji donijela i nastup u kvalifikacijama za olimpijske igre. Luku, njegovog trenera i stručni stožer, primio i gradonačelnik Ivan Radić, koji ga je nagradio sa 3000 eura, ali istaknuo dodatna ulaganja za boks i osječki sport. Od srca čestitam u nadi da ovo što nam predstoji, da će biti jednako tako uspješno i Luka ima kvalifikacije za turnir za olimpijske igre u Parizu i mi ćemo svi navijati, ne samo na kvalifikacijskom turniru, nego ja sam siguran navijat ćemo i u Parizu za našeg Osjećanina, člana boksačkog kluba Osijek, Luku Pratlečića, da nas tamo predstavlja što bolje i što uspješnije. Luka je stipendist kao vrhunski sportaš druge kategorije, stipendist grada Osijeka. Ove godine grad Osijek diže iznos sredstava za boksački klub Osijek na 33.000 eura. Dvije pobjede u razmaku od mjesec i po dana. Prva pobjeda nokautom, a druga jednoglasnom odlukom 5-0. Kod svih sudaca dokazali smo da to nije bilo slučajno, da nije bio neki laki pančeo. Riješili smo što se tiče konkurencije u Hrvatskoj. Gledajte, u Italiji nas čeka stvarno velik izazov i ja očekujem i ja stvarno mislim da ja mogu ostvariti olimpijsku normu i da ću to dokazati. Ne želim previše ulaziti u neke detalje s protivnicima, s ničim, to radi Matej, to je njegov posao i ja tom čovjeku vjerujem 100%. U prvu kategoriju sportskih trenera ušao je i Lukin trener Matej Matković kao jedan od najznačajnijih ljudi za veliki uspon Pratlečića, koji je jedan od najboljih superteškaša ovog trenutka u svijetu. Imamo kompletnu onoga logistiku i pomoć cijele zajednice i hvala vam na tome. Hvala što ste prepoznali naš rad i evo, mi ćemo se truditi da vas i dalje veselimo i da nas vi pratite i na olimpijskim igrama, daj Bože. Luku krajem ovog mjeseca čeka prvi kvalifikacijski turnir u Italiji na kojem može izboriti plasman u Pariz i u kakvoj se formi nalazi vrijedi očekivati i kako će primanje u gradu imati ponovno uoči nastupa na olimpijskim igrama. Inače, grad za sport za ovu godinu digao je proračun na 6 miliona eura, a Radić je istaknuo i kako je Osijek jedini veliki grad u Hrvatskoj koji stipendira mlade sportaše 5. i 6. kategorije uz 15 vrhunskih sportaša i 127 mladih talenata, te se uz sve to ulažu i 3 miliona eura u infrastrukturu i izgradnju sportskih objekata. Veliko je zanimanje za derbi 21. kola Supersport HNL-a u Osijeku između Osijeka i Hajduka, koji se igra sutra od 17.30 na Opus Areni. Još u utorak prodane su sve ulaznice za derbi, a susret je od velike važnosti za obje momčadi, iako je Hajduku imperativ veći zbog borbe za naslov prvaka. Osječani pak očekuju dobru igru i pobjedu, uzvrat za poraz u prošlom odgođenom susretu na Osječkom stadionu. Veliki je ulog u sutrašnjem derbiju, ali još veća napetost i atmosfera, jer naravno rivalitet između Osijeka i Hajduka je uvijek na visokoj razini, a ovoga puta gostima su bodovi čak i potrebniji, barem što se tiče borbe za sam vrh. Zekić pak vjeruje u svoju ekipu, želi pobjedu i ispravak za utakmicu koju je nedavno izgubio od Hajduka na Opus Areni. Mislim da je dobar tjedan i za nas, i za momčad i mene, da smo dobro to odradili sve. Na nama je da sutra to i pokažemo. Mika kaže utakmica da nije kao sve druge, meni zaista je, naravno da je derbi pa onako imaš malo drugačije osjećaj, ali tri boda su tri boda u svakoj utakmici, tako da
pročitao sam neki dan, evo tu smo par mjeseci na opusareni, da još nismo dobili ni jedan derbi, tako da imamo još jedan motiv više. Zaista se nadam da ćemo sutra biti hrabri, poletni i da ćemo igrati onako kako trebamo igrati. Hajduk neće biti kompletan, ali i Osijeku će nedostajati igrači posebice prema naprijed, stoga Zekić nema slatke brige uoči sastavljanja momčadi. Neće o imenima, ali ono što je sigurno, istrčat će 11 ratnika željnih pobjede i Osijek mora biti napadački nastrojen, neće se ponoviti igra iz prvog poluvremena prošle utakmice na Opusu. Nadam se da nećemo gledati tako kako smo gledali prvo poluvrijeme, a mislim da ga nakon toga nismo ni gledali, tako da... Opet, puno radimo, puno pričamo, taktički, samo jednostavno moramo to biti svjesni toga svega na utakmici. Naravno da se nešto pita i protivnika koji je trenutno u borbi za prvaka. Mi nažalost nismo, ali evo, možda se sutra poslije ove utakmice neke stvari okrenu na našu minu. Osijek bi doista mogao krenuti prema gore pa i zakuhati borbu za vrh ako sutra pobjedi Hajduk. Ni prijelazni rok još nije završen, u ponedjeljak se očekuje pojačanje u napadačkom dijelu sastava. Naravno da se radi, ali možda će biti još i nekakvi odlazak, a ima još tih nekakvih desetak dana do kraja prijelaznog roka, vjerojatno se nešto još izdogađati. Ali evo, bio sam jako zadovoljan cijele pripreme, nismo imali niti jednog povrijeđenog igrača, ni preklađena, evo sad u zadnjih par dana, nažalost, ta slika se apsolutno promijenila, tako da će to možda nešto diktirati. Stadion na Pampasu bit će ispunjen, ulaznica nema već 3 dana, a iz kluba upozoravaju sve gledatelje da ne čekaju posljednji trenutak za dolazak na utakmicu jer neće ući na vrijeme na stadion. Susret se igra u subotu od 17:30. Sutra je prva subota u mjesecu, što za Osječane znači da se održava prvi ovogodišnji sajam antikviteta u parku Kralja Držislava. Na Streljani Pampas pak i tijekom vikenda traje međunarodna izložba malih životinja Regija Panonika Osijek 2024. Izložba će za posjetitelje biti otvorena u subotu od 9 do 20 sati, te u nedjelju od 8 do 13 sati, a imaju priliku vidjeti više od 500 različitih pasmina, golubova, peradi, kunića i egzotičnih ptica. A kako nas vrijeme očekuje za vikend, doznate u prognozi vremena Kristijana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano i malo toplije. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, a poslije podne sjeverozapadni. Jutarnja temperatura će se kretati od -1 do 3, a najviša dnevna od 9 do 12 celzijevih stupnjeva. Subota će u Osijeku i okolici biti sunčana. Puhat će najprije slab do umjeren jugozapadni, zatim sjeverozapadni vjetar. Temperatura ujutro oko 2, danju između 10 i 12 celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će biti povoljna. U nedjelju će biti djelomično sunčano i još malo toplije. Vjetar slab do umjeren, jugozapadni. Jutarnja temperatura od 1 do 4, a najviša dnevna od 12 do 15 celzijevih stupnjeva. Početak novog tjedna donosi djelomično sunčane i oblačnija razdoblja. U prvom dijelu dana postoji mogućnost za malo kiše. Puhat će slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar. Temperatura ujutro od 3 do 7, danju od 13 do 16 celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, prognoza vremena završavamo i ove STV vijesti. Ostanite dalje uz naš program. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.